da mi u ovom trenutku imamo vladu predvođenu HDZ-om koja nije samo kriminalna, nego i kriminalno nesposobna. A Plenković nas kraj zdravih očiju ili naših novčanika pokušava uvjeriti da nije tako. Da živimo bolje nego što se u Hrvatskoj doista živi, da živimo onako kako je to možda samo u njegovim briselskim snovima. A hrvatska realnost je da doista postoje dvije Hrvatske. Postoji jedna HDZ-ova, lopovska, kleptokratska, koja kada je uhvaćena sa prstima u pekmezu, prvo je pokušala dio hrvatskih medija potkupiti. Onda kada je shvatila da sve medije u Hrvatskoj ne možeš kupiti, onda je sa Lex AP-om drugima pokušala začepiti usta. A onda kada ni to ne ide, onda su htjeli dovesti Turudića, kako bi utjerao strah u kosti i sve one predmete korupcije i pljačke stavio u ladice kako se o njima nikada ne bi pričalo. E to je ta jedna Plenkovićeva Hrvatska. To je Hrvatska koju ćemo svi zajedno 17.4. reći dosta je. Jer dosta je laži, dosta je korupcije, dosta je krađe, dosta je HDZ-a. A postoji jedna druga Hrvatska. To je naša Hrvatska. To je Hrvatska u kojoj se država brine za svoje ljude. To je Hrvatska gdje, kao što je to primjerice ovdje, u Krapinsko-zagorskoj županiji, u brojnim općinama i gradovima gdje je SDP sa našim partnerima na vlasti, mi brinemo o ljudima i njihovim potrebama. Točno onako kao što je malo prije Željko govorio. I to o ljudskim potrebama kroz cijeli život. Od besplatnih vrtića, koje planiramo uvesti uz državnu potporu našim jedinicama lokalne samouprave, jer one to sada ne mogu same. Preko boljeg obrazovanja, preko boljeg zdravstva, preko našeg programa za one poslodavce koji su spremni povećati plaće, mi ćemo im spustiti poreze. Znamo što trebamo raditi, imamo ljude koji to mogu napraviti i trebamo vas da nas podržite, jer izbor je jednostavan. Ili laž, korupcija i kleptokracija, ili promjena i Hrvatska nabolje. Rijeke pravde dolaze, izađite 17.4. na izbore, podržite nas i živjeli!